Sabor na nedaćama je borba protiv svoje duše. Duša čovjekova ne voli strpljenje, ne voli da bude iskušavan na nečem. Čovjek voli rahatluk. Čovjek je takav po prirodi. I rahatluk mu godi, a iskušenja mu, znači, teško padaju. Kaže Jahja ibn Jeman, kaže, sabor je da ne želiš drugo stanje od onoga u kome si se našao. Šta sam našao? I zadovoljan si onim, kaže, što ti je Allah odredio na dunjaluku od tih iskušenja. Kaže, to je sabor. A najbolji sabor je lijepi sabor. Doćemo do njega, inša Allah, u suri Jusuf. A to je sabor koji ne ostavlja prostora negodovanju. Ja saburam, ali mi se u prsima sve polomio. Ključam, a saburam. To je sabor, ali nije lijepi sabor. Lijepi sabor je deređa koja je veća od toga. Saburaš i ne osjećaš te gobe i nisi izvještačen u svome šta. E, to je lijepi sabor. To je nebolja vrsta sabora. To je nebolja vrsta sabora. Kaže Šabid, Ali radi Allah, ono rekao, kaže, sabor je odnosno na iman kao glava, odnosno na tijelo. Sabor je odnosno na iman kao glava, odnosno na tijelo. Kaže, Taberi, imam Taberi, kaže, istinu rekao Ali radi Allah, kaže, jer je iman čovjekov ubjeđenje u srcu. I govor jezikom i rad udovima. Praktična primjera. Kaže, pa praktična primjera kada nema pri namazu, to je kao čovjek koji nema glave. Ima čovjek, ali nema glave. Tako. I ovaj musliman, ali nema čega? Nema, može li biti čovjek bez glave? Nema života. Tako nema ni islama bez tog praktične te primjene. To je islam, ili tako, koji vrijedi kao takav u cipsu. Tamo da su čovjek registruje. Koji ima izjašnjavanje. Na popisu vrijedi. Jako. Vrijedan na popisu i sliče tome. Ali kod uzvišenog Allaha da dođe čovjek bez dijela, jer islam nije došao da kažeš i da staviš nogu preko noge, ruku pod glavu, ništa ne radiš. To je islam ne traži znači ljudi, već traži da primjere u praksu ono što su, ono u šta vjeruju.